I pozdrav svima, danas snimam primjer slaganja 3x3 kocke. Metoda koju ću koristiti je Friedrichova, a kocka ga na 3x4m. Uživajte u videu. Skremblovi će biti na ekranu. Kada skremblujete, držite bijelu stranu gore, a zelenu ispred vas. Ovako izgleda skrembl. Dakle, prvo radimo bijeli krstić, dijelovi su tu, tu, tu i tu. Prvo što bih uradio jeste U2, zatim spustio bih zelenu, namjestio crvenu, ubacio crvenu, uradio D' i završio sa R'. Nakon krstića prelazimo na F12. Sada bih uradio, vidim ovaj i ovaj par, uradio bi vjerovatno U, da mi se ovaj namjesti tu, ovaj tu, i uradio algoritam koji izgleda ovako. Zatim sljedeći jeste ovaj i ovaj ovdje. Dakle, za ovaj F12 par koji je malo teži, vjerovatno bih rotirao, uradio U2, izbacio sa F potezima, što nije najbolje. Onda bih ga namjestio iznad slota koji ide i uradio sljedeći algoritam. Zatim imamo ovaj i ovaj par. Znači, dakle, vjerojatno bih ponovo rotirao. Uradio U, sledgehammer, to je R'F, RF'. I dobio samo insert ovako. Zatim sljedeći jeste ovaj. To bih također vjerojatno rotirao. I ovako ga ubacio. Zatim OLL i PLL. I to je to od prvog solva, idemo na sljedeći. Dakle, vi slobodno pauzirajte video dok skremblujete. A skremble izgleda, drugi skremble izgleda ovako. Evo još jedno. U redu. Dakle, imamo dijelove krstića tu, tu, tu i tu. Dakle, za početak, vjerovatno da bih uradio D, ubacio zelenu sa R' i također crvenu sa F. I ostaje samo naranđasta da se uradi sve veoma lagano, D, L. Zatim prvi F12 par jeste ovaj. Dakle, U, sledgehammer i insert. Sljedeći jeste pair koji je već napravljen. Dakle, samo L, U2, L'. Zatim imamo ovaj i ovaj. To bih namjestio sa U'. Podigao ovaj, radio U2. I ponovo ih namjestio za insert. I ostaje nam ova dva, što bih vjerovatno uradio sa U2. Razdvojio ih. I onda rotirao, što je možda moglo lakše, ali ja bih tako radio. Zatim imamo T, shape OLL, veoma lagan OLL, i F-perm, i F-pen koji je veoma lagan. Sljedeći scramble izgleda ovako. I dakle, scramble radim uvijek na bijeloj strani, jer većina je tako najlakše. Dakle, ovdje imamo dijelove krstića ovdje, ovdje, ovdje i ovdje. Nadam da ste već ubačeno, dobro. Prvo što bih radio jeste vjerovatno D2, ubacio crvenu i plavu, i zelenu ubacio sam malo R', U, i podigao bih ponovo malo R. I poravno bih krstić sa D'. Prvi par koji vidim jeste ovaj. Vjerojatno da bih prvo uradio U', ovako ga razdvojio i ubacio. Zatim imamo ovaj i ovaj, što bih stavio ovako. Spojio ih i uradio algoritam. Zatim imamo ovaj i ovaj. U', također algoritam. I imamo ovaj par i ovaj. To jest ovaj corner i ovaj edge. Dakle, corner bih stavio ovdje. I spojio ih ovako i ubacio. Zatim OLL i PLL. I PLL.
idemo na sljedeći. Sljedeći izgleda ovako. Dakle, dijelovi krstića su ovdje, ovdje, ovdje i ovdje. Prvo što bih uradio, vjerojatno držao bih crveno ispred sebe. Uradio R2 da ubacim zelenu i sama bi mi se namjestila narančasta sa B prim, dakle ovako. Uradio bi D prim, F prim i završio cross. I odmah imamo prvi F-style par koji je, dakle, edge ovdje. Dakle, edge ovdje i corner tu. Ovo je malo teži F-style. Možda bi čak rotirao dva puta i radio ovaj algoritam. Zatim imamo ova dva slučaja, to jest ovaj slučaj. Uradio bih ovako i ubacio sa F potezima, možda je bolje rotacija, ali nisam siguran. Zatim imamo ovaj F12 par, samo da se ubaci. I ostaje nam za kraj ovaj slučaj što bih vjerojatno radio početničkom metodom. I također pošto nam se stvara slovo L, uradio bih, dakle ne bih insertovao ovako, nego bih radio sledge i dobio, dakle, neki cross OLL, to jest krstić OLL. Zatim taj slučaj. I za kraj PLL, koji ne bih radio na standardni način, već kad mi iz ove pozicije uradio bih ga kao T-perm, samo sa malim R potezima. Idemo na sljedeći. I posljednji slučaj za ovaj video izgleda ovako. Dakle, dijelovi krstića su ovdje, ovdje, ovdje i ovdje. Za ovaj krstić vjerojatno bih držao ovako. Počeo sa, to jest malo teže početi sa B prim, tako da bih kocku stavio ovako. To bi, dakle, bilo kao D prim, međutim to je B prim da bi ubacio crvenu. Dakle, stavio bih ovako. Pa zatim plavu R prim, namjestio bih zelenu i ubacio ovako. I, izvinjavam se, narandžastu. I ostala bi bilo zelena koju bih ubacio sa, prvo bih uradio L, pa malo uprim i ponovo L. Dakle, prvi F12 par koji bih radio jeste ovaj, dakle corner je tu i edge ovdje. Prvo bih uradio L prim u L i ubacio ih sa F potezima. Zatim imamo ovaj slučaj koji je dobar zbog ovog praznog slota, stavio bih ga na uprim, uradio ovako i ubacio. Zatim imamo ovaj slučaj, vjerojatno bih uradio U, spustio ovaj, uradio ovako i ubacio ga ovako. I imamo ovaj slučaj, dakle vjerojatno bih ga ubacio početničkom metodom, međutim radi videa pokazat ću algoritam, dakle možete uraditi i sa početničkom metodom i sa ovim i sa rotacijom, tako da možete rotirati, možete staviti ovdje, uraditi lijevi sledge, dakle ovako i insert. Zatim veoma lagan OLL i za kraj solva PLL. I to je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, prije svega da ste naučili nešto novo. Bacite like, subscribeujte se na kanal, podijelite ako želite video sa prijateljima, komentarišite nešto, a mi se vidimo u sljedećem. Do tada, pozdrav!